mjesecu, a ne više puta godišnje. Za većinu Neretvana druga subota u kolovozu, kad se održava maraton lađa, najvažniji je dan u godini. Svi putovi tada vode u Metković, a zatim Neretvom i Crnom rijekom do Ploča. Atmosfera je uzavrela, osobito među lađarima. Kako i ne bi, kad su se za najveći dan u godini dugo pripremali. Pripremali smo se 3 mjeseca i iz tog razloga mi smo rijetka ekipa koja nije sa Neretve. A osvojili smo maraton i mi se to možemo ponoviti. Vjerovali mi ne, pojedine ekipe za utrku su trenirale i više od pola godine. I to svakoga dana. Za ovogodišnji 14. maraton lađa prijavilo se 35 ekipa. U svakoj lađi 10 je veslača, bubnjar koji svoje mjesto može zamijeniti s umornim veslačem i kormilar ili poneretvanski paričar. Na pola puta 22,5 km duge staze u Opuzenu svaka ekipa ima pravo zamijeniti 6 veslača, što znači da ih je za utrku prijavljeno 630. Za mjesto u jednom od 3 reda na startu ispod Lučkog mosta u Metkoviću borili su se prije 2 dana na brzinskim utrkama u Opuzenu. Nisu se baš najbolje pripremili, ali nisu željeli, eno Mate Jakića za Parićem, nisu željeli propustiti. Najbrža je bila ekipa Gusara iz Komina, drugi su bili Donjani Donji iz općine Slivno, a treće vrijeme imala je ekipa Bjelovar Ekspresa. Većina posada su domaće, neretvanske ekipe, a 7 ekipa iz ostalih je krajeva Hrvatske i susjednih zemalja, Bosne i Hercegovine, Italije i Srbije. Našoj udruzi je 7. maraton po redu, svake godine mi napredujemo i nastavimo, nekako očekujemo godine da bismo mogli ući u prvi 15. U utrci već nekoliko godina sudjeluju i Metkovke, ove godine jedina ženska ekipa. Metkovke veslaju na jednako dugoj stazi i u istoj lađi kao njihovi muški suparnici. Lani su ostali 3 ekipe i za sebe, ove godine ćemo vidjeti koliko. S obala rijeka i prateći brodova utrku prati nekoliko desetaka tisuća gledatelja, među njima i državni vrh. Predsjednik, koji je tradicionalno visoki pokrovitelj manifestacije, i premijerka prije starta pozdravili su postrojene veslače. Iznimno je važno čuvati tradiciju. Ova trka spada u onu lijepu tradiciju na koju smo svi skupa s pravom ponosni. Svim natjecateljima naravno želim puno uspjeha. Kad gledamo na 1. srpnja 2013. kad ćemo postati punopravna članica Europske unije, treba reći da evo i maraton lađa unosimo kao popudbinu, kao nešto zaista svoje, najbolje. Lađa je jedinstveno plovilo kojim su se Neretvani kroz povijest služili za prijevoz tereta iz polja, a u posebnim prilikama njome su se vozili i ljudi kroz negdašnju močvaru. Sve su lađe na utrci jednake, duge 7 metara i 40 centimetara, te široke 2,5 metra, tako da sve ekipe imaju jednake uvjete. I organizaciji se pristupa vrlo ozbiljno, o čemu svjedoči sastav organizacijskog odbora, u kojem su neretvanski gradonačelnici sa županom na čelu. Tu neretvansku lađu koja je bila zaboravljena, koja je prehranila tisuće i tisuće ljudi, spasila Neret od gladi, od svega, od poplava, mi smo izvukli iz neretvanskog blata i iskoristili najbolje moguće svrhe. Tim više je ovo, evo, na ponos cijeloj Neretvi, posebno ovim veslačima, lađarima koji su temelj svega ovoga, a dakako tu dolazi svakako i udruga lađara koja svaka pohvala za sve ono što su svi ovih godina radili na ovom maratonu i uopće na unapređenju lađarstva u Neretvi. Nakon što su dubrovački trombonjeri označili start, 385 vesala zapjenilo je do tada mirnu Neretvu. Debel i slabo biće, ja mi veslam i dobit ćeš mišiće, pa ćeš vidit. Među gledateljima na pratećim brodovima brojni su uglednici. Glasovita liječnica Neretvanka Nela Sršen, koja je udruzi lađara Neretve darovala natjecateljsku lađu, ne propušta nijednu utrku. Nebitna lađama je nebitna odmoru za mene, jer to su svi moji Neretvanci, moji Donjani s kojima živim već 10 godina i za mene to znači dio odmora, biti s njima. Na gotovo svakome maratonu gledatelj je bio i trenutačni predsjednik Sabora Luka Bebić. Ni ovaj put nije izostao, premda je nedavno napustio bolnicu. Osjećam se dobro, malo je vruće, ali ćemo izdržati to. Kad mogu oni veslati 22 km, možemo i mi gledati. Troje predsjednika utrku je pratilo s istog broda. Je li time bila ugrožena nacionalna sigurnost države? Pa mi smo sve njih i sve ljude dobre volje zovnuli da budu nama gosti. Kakva su pravila igre?
to su procijenili njihovi protokoli i službe koje o tom brinu. Mi svakoga zovemo, a neko oni procijene di će ko. Mislim da je ovako dobro i da su pokazali da i oni, a i mi, da mi svi zajedno nešto zajedno možemo napraviti. Vratimo se mi lađarima koji su žestoko krenuli i nekoliko minuta nakon starta odvojili se u dvije skupine. Prvu predvode pobjednici posljednjih dvaju maratona, gusari iz Komina. U drugoj, u vodstvu se za pola lađe izmjenjuju Domagojevi gusari iz Vida i Čeljevo, Neretvani iz susjedne Bosne i Hercegovine. Nakon prvih 5 km kod Kule Norinske utrka je i dalje neizvjesna. Gusari iz Staševica izjednačeni su u vodstvu, a njima uz pari su opuzeni Primorsko-goranska županija. Njih za manje od pola lađe prate i ostale ekipe. Na 7. kilometru između Krvavca i Opuzena ekipa Primorsko-goranske županije preuzima vodstvo za trećinu lađe ispred gusara iz Staševice. Riječani i Staševcani zaustavljaju se u Opuzenu kako bi zamijenili veslače. Odmorni veslači bili su prije 3 godine prevaga Staševici za osvajanje prvog mjesta na maratonu lađa. No, mijenjanje veslača znači i gubitak vremena, pa vodstvo preuzimaju gusari i Opuzen. Mjesto za izmjene ove godine je premješteno na desnu obalu Neretve. Brodovi kojih je bilo u velikom broju, koji su do sada stvarali probleme na vodi, bili su distancirani od lađa, od lađara, nisu smetali. Znači, ono što možemo reći je da su samo pripreme i samo lađari doveli do određenih rezultata. Prije ulaska u Komin prvi je gusar, drugi je Opuzen, a negdje iz sredine malo pomalo na treće se mjesto probila Bačina. Gotovo svi Kominjani su na ulici i staro i mlado uz zvukove sirena i crkvenih zvona oduševljeno pozdravlja svoje lađare, ali i ostale ekipe. Nakon Komina na 15. kilometru staza iz Neretve skreće u Crnu Rijeku. Prvi uveslavaju gusari, drugi su Opuzenci, a treći Bačinci. Gusari su prvi u Rogotinu, iza njih je ekipa Bačine. Momci u tradicionalnim crvenim dresovima pretekli su Opuzence nekoliko stotina metara od ulaza u Crnu Rijeku. Opuzenci su mlada ekipa i svi su veslači osim Paričara, debitanti na maratonu lađa. Pukao nam je Parić u ulazu u Crnu Rijeku, izgubili smo tu 2. mjesto. Da to nije se desilo, bilo bi drugo. Poredak se nije mijenjao sve do Ploča. Kroz ciljne bove prvi prolaze gusari, a iza njih Bačinci. Treća uzastopna pobjeda gusara na maratonu lađa. Odricali smo se, ajmo reći, profesionalno smo odrađivali te treninge. Nije bilo lagano, trka je možda je bila malo za nas lakša, ali zaslužili smo sve ovo. Mi smo i realno očekivali da ćemo biti u prvi 5 ekipa po našem radu. Radili smo 2 mjeseca kvalitetno. Ali dobro, i drugo mjesto, čestitam ekipi gusara iz Komina, oni su stvarno i više su i radili 6 mjeseci, ipak je to neka velika razlika. Mi smo dali svoj maksimum i mi smo zadovoljni sa drugim mjestom. Opuzenci su kroz cilj prošli 3. i oni su najveće iznenađenje 14. maratona lađa. Ponos naš Opuzena i nad, dali smo sve osobe i stvarno nismo se nadali ovome. I kako se sad osjećate, kako su vas u Opuzenu prihvatili? Prihvatili su nas lijepo, ponosno, digli smo glave svima, zahvalili su nam svi i sad nas drže ko na pijati. Utrku je i ove godine pratilo 40.000 gledatelja i svi ističu do sad najbolju organizaciju. Cijelu organizaciju, koja je zasigurno ovakve vrste najveća u Hrvatskoj, vodi 10 volontera. Dakle, besplatno rade sve, pripremaju organizaciju, prikupljaju sredstva. I ovo bi prigodu iskoristio da apeliram na naše državne institucije, na nekoliko ministarstava koji bi nas trebali, evo sad za koji mjesec su pripreme za proračune, da nas uvrste srednjim minimalnim sredstvima. Ekipi gusara uz novčanu je nagradu pripao i veliki prilazni štit kneza Domagoja. Kako im je ovo 3. uzastopna pobjeda, dobit će repliku u trajno vlasništvo, što je prije njih uspjelo samo ekipi Rogotina. Pobjediti na maratonu lađa znači i prestiž među mjestima u neretvanskom kraju. Pobjednike slavi cijelo mjesto, a glavne su zvijezde u Neretvanskoj dolini, sve do idućeg maratona lađa.